Poštovani gledatelji, dobra vam večer, počinje Domovnica. Iza nas je studeni mjesec u kojem je kroz višednevni program obilježena 30. godišnjica tragedije Vukovara. Središnji dio programa obilježen je 18. studenog, koji se od prošle godine obilježava kao državni blagdan, dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata i dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. No obilježavanja tragičnih događaja nastavljena su i nakon 18. studenog u Borovu naselju, u Borovu na obali Dunava, u Veleprometu i na Ovčari. Upriličen je i višednevni popratni program promocije knjiga, premijere filmova, književni susreti. Cjelokupni program pratile su i naše ekipe na terenu, stoga ovu domovnicu posvećujemo 30. obljetnici vukovarske tragedije, a u nastavku donosimo pregled događanja u Vukovaru tijekom ovogodišnjeg obilježavanja Dana sjećanja na žrtvu Vukovara. Trideseta obljetnica vukovarskog stradanja i ove godine započela programom ispred Nacionalne memorijalne bolnice Vukovar. Nakon toga formirana je kolona sjećanja. Na njezinom čelu i ove godine je ispred 204. vukovarske brigade ponosno koračao Antun Dugan Samuraj, a potom branitelji, obitelji stradalnika, vojnici i brojni drugi građani. Prema procjenama, u Vukovar se 18. studenog slilo 70.000 građana. Po dolasku kolone sjećanja na memorijalno groblje žrtava iz Domovinskog rata podno spomen obilježja položeni su vijenci i upaljene svijeće za sve žrtve vukovarske tragedije, nakon čega je služena sveta misa koju je predvodio monsinjor Ivan Šaško, pomoćni biskup zagrebački. Bol, tuga i sjećanje izmješani u gradu heroja s brojnim suzama i molitvama. Strašno. Strašno. To je i danas strašno. A strahote na današnji dan prije 30 godina doživjeli su građani Vukovara kada je slomljena obrana. Punih 87 dana 1800 hrvatskih branitelja hrabro se suprotstavljalo desecima tisuća neprijateljskih vojnika. Monstruozni zločini koji su se desili jednostavno ne mogu se poimati u nekakvoj normalnoj ljudskoj svijesti. Pogotovo ako imamo činjenicu da je u samom gradu Vukovaru stradalo i da je ubijeno 34 djece, 9 trudnica, to sa nikakvim uistinom, sa nikakvim normalnim poimanjem da se to može dešavati u 20. 21. stoljeću. A događalo se. Nad ljudskim naporima s minimalnim naoružanjem, branitelji su odoljevali svakodnevnim napadima gotovo puna 3 mjeseca. Nakon 87 dana, njihov otpor je svladan, obrana grada slomljena, a zločini koji su počinjeni nakon toga ušli su u povijest kao najmonstruozniji zločini počinjeni nad čovjekom nakon Drugog svjetskog rata. Zemlja se tresla na području žak od granata, jer radili smo i noćne. Kad sam došao iz Mitrovice u Zagreb, žena me gula ko zmiju, nije nikome smio pipniti. Sve koža padala sa ruku i leđa i tako. Šta je najstrašnije što ste vidjeli? Ah, ne pitajte. Ne pitajte. Kad vidite hrpu mrtvih ljudi, a vi med njima čekate, kažete šta radite. U mjesecima borbe za obranu grada, samo oni koji su živjeli u tom paklu znaju kako im je bilo. Jer u Vukovaru su se dogodila nezapamćena stradanja u Domovinskom ratu. I kada je riječ o ubijenima, ranjenima, ali i nestalim osobama. Rudolfov prijatelj, nažalost, je među njima.
Prošlo je 30 godina, ali sjećanja su još živa, naročito za branitelje, obitelji poginulih i nestalih, koji cijelu godinu žive s time. Ali kada 11. mjesec dođe, on ih slomi. I onda su nas tu zatočili, odveli na Vele Promet, tam nas dobro pomatili i njega su odveli na Ovčaru, nikad ga nismo našli. Prisjećanje na heroje kojima čitava Hrvatska duguje započelo je ispred Nacionalne memorijalne bolnice Vukovar komemorativnim programom naziva Vukovar mjesto posebnog domovinskog pijeteta, kojim je nazočio cijeli državni vrh. Prošlo je 30 godina, ali sjećanja su i dalje živa i sasvim sigurno Hrvati će pamtiti Vukovar. Puno ponosa, puno tuge i boli za svim tim ljudima koji su dali života. Volio bih da ova kolona, ovako mirna, dostojanstvena, da se tako ponašamo izvan ovoga dana sjećanja na Vukovar i dana posebnog pijeteta. Pitanje odgovornosti oni koji su počinili zločin u Vukovaru danas je ponovno aktualizirao gradonačelnik Ivan Penava, navodeći kako i dalje general štaba JNA kao najodgovorniji nije odgovarao pred pravosuđem ove države. To govori i šalje jednu ružnu poruku zapravo svima nama, jer doista svi mi ovdje imamo svoje prste i nosimo jedan teret odgovornosti za takvu situaciju u današnjem hrvatskom društvu. Pitanja nestalih dotaknuo se premijer Andrej Plenković. Ustvrdio je da Hrvatska i dalje traga za više od 1800 nestalih. Premijer je nadalje kazao da potpredsjednik vlade i resorni ministar Tomo Medved rade na tome i traže podatke od onih koji to imaju. To su vlasti Srbije, to su pojedinci koji znaju gdje su, nažalost, grobovi onih koji su pali za Hrvatsku. Pitanje nestalih Srbija mora ispuniti na putu prema Europskoj uniji i to ćemo vrlo jasno isticati, ustvrdio je Plenković. Osvrnuo se i na pitanje procesuiranja odgovornih za ratne zločine. Državno odvjetništvo istaknuo je jasno i kazalo da je šestina onih koji su optuženi za ratne zločine na području Hrvatske upravo s vukovarskog područja. Podnesene su optužnice protiv cijelog vojnog vrha JNA, protiv zapovjednika, protiv pojedinaca. Ima više od 100 presuda, ima onih presuda koje su u odsutnosti, a ima i procesa koji traju. Nakon komemorativnog programa, ratne zastave obrane Vukovara viorile su se na čelu kolone koju je prema procjenama policije činilo 70.000 ljudi, a predvodio ju je pukovnik u mirovini Ante Dugan Samuraj. Kolona, dostojanstvena i ponosna, u mislima na one koji su prije 30 godina koračali ovim istim ulicama i prošli, ljudskom umu, neshvatljiva iživljavanja i mučenja. Takav zločin se ne može zaboraviti, ne može se izbrisati. To je najveći zločin koji je ovdje srpski terorizam napravio i neće se moći stotinama godina zaboraviti. To je inače moj dan, dan svih Hrvata. Znamo šta je Vukovar dao za Hrvatsku. Bio sam svjedokom onih vremena. Bio sam u najtežim trenucima kad je se trebalo odbraniti Hrvatska. Mi smo bili jednostavno na Praniku, na sajmištu, Vukovarskom sajmištu, gdje od nas 50 samomaka, samo smrce smo se izvukli proboj. 18. 11. u Vinkovcima, u toku noći. Poslije 2,5 mjeseca borbi punih. A život je u Vukovaru dao i Francuz Jean-Michel Nicolier. U koloniju u Vukovaru na 30. obljetnici sjećanja i njegova majka. Iznenađena sam jako koliko su ljudi pažljivi prema meni i koliko se ljudi sjećaju Jean-Michela. U Vukovaru se dogodio zločin bez pravde, ali bez obzira na sve strahote i ove godine iz kolone stizale su samo poruke mira i osjećaj ljubavi prema domovini. Da se nikad ne zaboravi. Eto, to mi. Jedino mi je strah da se nikad, ali evo ja ću svoje djeci prenijeti kad ih budem jednog dana imala i samo ne želim da se nikad to zaboravi. A ponovi? Ne daj Bože, to pogotovo. Dan poslije središnjeg programa, 19. studenog, komemorativnim skupom žrtva Borova naselja za domovinu, obilježena je i 30. obljetnica sloma obrane ove gradske četvrti i stradanja hrvatskih branitelja i civila. Prigodan program održan je podno ostataka Borovo Komerca, gdje je tijekom domovinskog rata bio smješten i izdvojeni dio Vukovarske ratne bolnice, u kojemu su se tada nalazili ranjenici, ali i civili. Prema podacima Vukovarskih stradalničkih udruga, u trenutku
trenutku okupacije 19. studenog 1991. u bolnici skloništu u Borovu Komercu bilo je oko 1000 civila i ranjenika. 115 branitelja i civila nasilno je odvedeno, izloženo torturama i ubijeno. Ovako je to izgledalo 19. studenog 1991. godine. Marica je jedan od preživjelih svjedoka. Ja i čerka smo bili nepokretni. I kad su nas napali tu i to je gorelo, kad je udarila valjda ta granata, oganj, to je od plafona do dole, skroz se zasijelo. To je sve gorilo i kuća, zgrada se dole spustala. Tukli su gore, gornji dio Borovog Komerca avionima, avionskim bombama koje su bile zapaljive, zapalio se gornji dio i gorio. A donji dio što je bilo, to su topovima i tenkovima tukli po nosivim stupovima. Glavni ulaz su zarušili. Boško je sa skupinom suboraca u želji da spasi ranjenike iz gorućeg Borovog Komerca upao u zamku neprijatelja. I tada započinje njegova golgota. I odmah je počela selekcija, pretresi, tu su nas u ovu halu prislonili. Mene su osobno skinuli golog, nisu našli ništa od oružja, pošto smo svi bacili. I obukao sam tražio, sam vozač, ko rekao, pa uzeli su novac, nek bude. Kaže, neće ti više trebati ovaj to. Jedna slika ovom hrvatskom branitelju trajno će ostati urezana u sjećanje. Pred mojim očima tu sam jednom čovjeku sasvrti, rapav cijeli u leđa. Zašto? Šta? Ne znam. Niti se sjećam ko je, ni šta je. Uglavnom, to je ostalo meni cijeli život. Odmah su vršili odvajanja tu i jedan dio je ubijen tu odmah kod Borova Komerca, a drugi su prilikom hodanja ono u koloni što smo išli prema Borovu naselju, odnosno Borovskoj cesti. U toku hodanja toga izdvajali su iz kolone i sveukupno nam je tu negdje ubijeno oko 90 branitelja. Među njima i Anicin sin Vjekoslav. Došao je ovdje s ocem gasiti Borovo Komerc. Tu je zarobljen i odveden je na broj 33 na Trpinskoj cesti je ubijen, njih 13 je tamo. Do sada sa toga mjesta identificirano. Nakon dugih godina traženja, Anica je uspjela doći do Vjekoslavovih posmrtnih ostataka. Dobili smo iz Beograda protokole, pucano mu je u usta, imam i sada protokole i sve. Evo, čujem da neki ljudi podižu tužbe. Nažalost, imam svu dokumentaciju, ali nemam jednostavno hrabrosti ni snage. Kako može poruka biti? Može poruka da mi koji smo ostali živi, da se držimo nekako sve na sve godine, svake godine sve manje i manje i da treba pričati o tome što je se dogodilo i sjećati se tih ljudi koji su dali svoje živote da bi mi danas živjeli u slobodnoj državi. Za posmrtnim ostacima mnogih još uvijek se traga. I 30 godina poslije isto pitanje. Gdje su naši najmiliji? Ima nešto oko 51 osoba. Možda nisu tačno rezultati, ali tu je negdje oko 50 osoba. Nadamo se da ćemo ipak naći svoje najmilije. Jednog dana da ćemo imati gdje svijeću zapaliti. Trebamo cijelo društvo, državni aparat, županija, grad, svi oni koji mogu pomoći, trebamo konačno rasvijetliti sudbine tih ljudi. Kao što se nikada ne smije zaboraviti ni sudbina mnogih odvedenih iz Borovog Komerca u logore. Torture su bile strahovite. Ja sam imao tu nesreću da sam među zadnjima ušao unutra i ko je god došao da vidi ustaše po glavi. Kod nas nije bilo ni o u od ustaša jer smo mi bili hrvatska vojska. Prvo odvedeni su u Borovo selo, tamo su bili u školi. Tamo je doživljena kalvarija, negdje preko 100 ljudi je ubijeno u Borovu selu koji je izvedeni iz škole. I onda su odvedeni poslije toga u pravcu prema Bogojevu gdje je i tamo bila tortura. Poslije Bogojeva su odvedeni u Stajićevu, Sremsku Mitrovicu i odvođeni su u Begejce. Brojna izaslanstva u spomen na žrtvu Borova naselja polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća odala su im dužno poštovanje. Nakon završetka komemorativnog programa formirana je kolona sjećanja koja se, predvođena stjegonošama, uputila do župne crkve Gospe Fatimske.
Ovdje u crkvi Gospe Fatimske služena je misa zadušnica i zazvana Božja milost, jer ožiljci nakon 30 godina duboki su, a rane nisu zacijelile. Nakon polaganja vijenaca podno ostataka Borovu Komerca i mise zadušnice, program sjećanja tradicionalno je nastavljen u Borovu na obali Dunava, gdje je spuštanjem vijenca i ruža u rijeku odana počast svim žrtvama koje su nakon sloma obrane Vukovara i Borova naselja zarobljene, dovedene u tadašnje Borovo selo, ubijene i bačene u Dunav. Nakon molitve, sudionici obilježavanja zaputili su se i do spomenobilježja kod farme Lovas, još jednog stratišta vukovarskih branitelja i civila nakon okupacije Vukovara. Dobro je poznat križni put kojim su prošli mnogi zarobljeni branitelji i civili Borova naselja, a ovo mjesto pokraj Dunava u Borovu ostaće zapamćeno i kao mjesto masovnih ubojstava nakon okupacije Vukovara. Marija Šestan traži sina Tomislava koji je u trenutku nestanka imao 21 godinu. Iz Borova Komerca je doveden do Borova sela, tu u školu i dalje mu se gubi svaki trag. Da li je završio svoj život ovdje u Dunavu ili u nekoj masovnoj grobnici, ja ne znam. 30 godina tragam, pitam, molim. Za sve žrtve kojima je hladna rijeka postala posljednje počivalište, s brodice je pušten vijenac u Dunav, jer se mnogima svaki trag gubi upravo uz desnu dunavsku obalu kod Borova. Događaji u Borovu iz 1991. i nakon 30 godina obavijeni su velom tajne. Jako teško je se i prisjećati, znači svi mi članovi obitelji, svi mi koji smo bili ovdje i gledali to, slušali ili slutili što se događa, svi mi ove dane pokušavamo ne razmišljati o tome što se događalo. Niti danas se ne zna koliko je od 50-ak nestalih branitelja i civila odvedenih iz Borova naselja skončalo baš ovdje, a koliko se bezimenih grobova krije na nekom drugom nepoznatom mjestu. Svi oni koji još uvijek traže svoje najmilije nadaju se nekim vijestima. Poručili bi svima onima da i ne peče savjesti i da kažu gdje su posmrtni ostaci naših najmilijih, gdje su oni njih premještali i gdje im kosti počivaju. Ali neka ne šute, neka uzmu u sve one koji, neka pitaju sve one koji nešto znaju. Pijetet prema žrtvama i ove su godine kao i ranijih na obalu Dunava došle iskazati aktivistice udruge Žene u crnom iz Beograda. Mi smatramo da je naša dužnost u Srbiji da govorimo o tome da je to nije njihov lični bol, nego je kolektivna patnja i da se mora upisati u kolektivnu memoriju, zato što je to jedan preduslov također i za zajednicu onih iz kojih su došli da napadaju Vukovar, da povrate svoju ljudskost. Mislim da mi činimo onoliko koliko možemo skromnim nekakvim činovima. A pitanje ljudskosti onih koji su odlučivali o sudbini vukovarskih zarobljenika 91. potegnuo se svake godine i na lokaciji poznatoj kao farma Lovas. Zločin na mjestu između Borova i Dalja, gdje su također u masovnoj grobnici nađeni 2001. godine ekshumirani posmrtni ostaci ubijenih vukovarskih zarobljenika, branitelja i civila. Položenim vijencima, upaljenim svijećama i molitvom i njima je odana dužna počast. Na ovom mjestu gdje sada stojimo, na farmi Lovas, pronašli smo ostatke naše 24 naše žrtve, gdje je krvnik uistinu neljudskim načinom ubio, uništio živote, a ono što je još najgore, prilikom ekshumacije je pokušao sa životinskim kostima i sa svim ostalim stvarima prikriti ovu masovnu grobnicu. Iako institucije Hrvatske ulažu znatne napore u pronalasku nestalih iz vremena Domovinskog rata, još uvijek je velik broj onih čija sudbina nije poznata i čije kosti leže na nekim do sada neotkrivenim mjestima. Hoće li zavjet šutnje onih koji znaju istinu ikada biti prekinut?
Obilježavanje je nastavljeno i 20. studenog kada je odana počast žrtvama Veleprometa. U rujnu 1991. godine prostori Vukovarskog Veleprometa postali su, kako je tada javnosti predstavljeno, sabirni centar za branitelje i civile s područja grada. A zapravo je bila riječ o postojanju najvećeg koncentracijskog logora nakon Drugog svjetskog rata. Prema podacima Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora, od rujna 1991. do travnja 1992. godine kroz logor Veleprometa prošlo je 10.000 branitelja i civila. Veliki dio sproveden je u logore u Srbiji, a mnogi su nakon teških tortura na Veleprometu viđeni posljednji put. Vukovarac Mato Gombović u Velepromet je doveden zajedno sa 21-godišnjim sinom, koji je kasnije odveden na Ovčaru sa skupinom zatočenika i tamo mu se gubi svaki trag. Ja pitam gdje je, kaže odveli su je na Ovčaru, treba tamo nešto isto raditi, očistiti i od tada više mu nema traga. Nigdje već nisam našli. Šta više da kaže, sve mogu vam roman pisati, ali ne znam. Puno toga smo propatili. Ovdje baš na Veleprometu kad smo zoveli, najviše smo se napatili, batine primali. Gladni bili, nismo po 3 dana, ali ni vode da pijemo. Donesu jednu bocu vode i onda nam je šopsuju majku velika, dođu drugi puta, ne smije hvaliti ni malo, pa su nam donijeli. O mučenjima i ubojstvima zatočenika u Veleprometu svjedočio je i Ivica Azenić, koji je u Velepromet doveden nakon sloma obrane grada, 19. studenog. Dovezen, nas 12 smo izdvojeni ovdje, uza zid preko puta hangara. Divljač za odstrel. S jedne strane bila je smrt, strah i čuli su se jauci, dok se s druge strane čula glazba i veselje, prisjeća se Azenić. Ne znam zašto se tako tiho govori o činjenici da je ovo mjesto u biti najveće mjesto zločina poslije Srebrenice, da je ovdje u ovom krugu ubijeno više od 700-800 ljudi iz Vukovara. Stidljivo i polako, nastavlja Azenić, posljednjih godina ta brojka izlazi u javnost. Znam da je Ovčara mjesto gdje je nađeno na jednom mjestu, to je klasično, sa svim dokazima, sa svim, zna se, sve. Ovdje je teško imenovati nekog pojedinačno, jer ovdje su svi činili zlo. Preživjeli iznose zastrašujuća svjedočanstva, a njihovi mučitelji do danas nisu odgovarali za počinjene zločine. I Adela je nakon 30 godina na istom mjestu. Nema više ništa da vam kažem. Mislim, to su tužni dani i svake godine mislim neću više ići, ali točno me nešto vuče da dođem i da i trebamo doći, trebamo pričati, trebamo govoriti, a valjda će nas neko čuti. I da se to više procesuira, te zločince koji dan danas hodaju po gradu. Prema podacima Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora, kroz Veleprometa je prošlo oko 10.000 osoba, a ubijeno je više od 700 zatočenika. Koliko mi imamo informaciju, najmlađi dečkić je ubijeno ovdje, ima 14 godina. Jer htjeli smo u brata ubiti i onda on kuko plako, oni su ostavili brata starijega i odveli njega i ubili ga. Zbog zločina počinjenih u Veleprometu, logoraši su podnijeli niz tužbi. Po pitanju procesuiranja, veliki je problem državno odvjetništvo. Mi to javno govorimo da je državno odvjetništvo najveći krivac, oni su to trebali odraditi. Sve ovisi o ljudima koji vode institucije, kako i na koji način se ponašaju i djeluju i kako će ta institucija da radi. I stvar stoji u tome da mi smo očekivali daleko više od njih da oni to rade, ali evo, do sada jako malo su napravili s toga tiče. Ne možemo kazati da je ništa, ali jako malo za ono sve što se dogodilo. Nemoguće je da toliko ljudi na prostorima ubijeno i nestalo, da oni ne zna se ko šta kako. Među brojnima koji su došli odati počast stradalima u Veleprometu bio je i vukovarski gradonačelnik Ivan Penava. Ne ostaje nam ništa drugo nego nadati se i vjerovati da ćemo pronaći načine, ljude koji će ipak biti u stanju ovakva mjesta uzdići na jednu razinu koja će biti dostojna zbivanja koji su se odvijali ovdje prije 30 godina.
Polaganjem vijenca i svijeća podno spomen ploče te misom zadušnicom u krugu Veleprometa brojni Vukovarci prisjetili su se stradanja sugrađana od prije 30 godina. Mi imamo isti osjećaj svaki dan, cijele godine i svih ovih 30 godina. Nama je iznimno teško i mi znamo da se borimo sami sa sobom i kao što sam rekao, mi se pravimo da smo dobri. Podsjetimo, na prostorima logora ubijeno je 700 zatočenika, a većina je odvedena u logore u Srbiji od Šida do Sremske Mitrovice pa sve do Niša. Za strahote na Veleprometu Međunarodni sud za ratne zločine počinjene na području bivše Jugoslavije optužio je Slobodana Miloševića i Gorana Hadžića, a za sudjelovanje u logoru Veleprometa optužen je bio i Vojislav Šešelj. Da kazne za zločince nema ni nakon 3 desetljeća, tijekom ovogodišnjeg obilježavanja ponovno su upozorila i djeca poginulih hrvatskih branitelja, koja su i ove godine organizirala mimohod pod nazivom Mi smo vaš ponos, vi ste naša snaga. Prigodni program započeo je kod Središnje križa na memorijalnom groblju, a nakon polaganja vijenaca zaputili su se prema Ovčari, mjestu nezapamćenog zločina koje je 20. studenog 1991. postalo posljednjim odredištem za 261 osobu. Obitelji danas traže posmrtne ostatke još 61 osobe za koje se zna da su ubijene na Ovčari, no do danas nisu nađene. Vi ste naš ponos, mi smo vaša snaga, geslo je sudionika mimohoda koji su i ovog 20. studenog s memorijalnog groblja krenuli put Ovčare, simbolično time spajajući dva velika ratna stratišta Vukovaraca. Kad god su obljetnice i kada se mi djeca okupimo, mi smo jako toga svjesni da smo mi samo djeca u tim trenucima kojima prvenstveno nedostaju oči. Mi nismo odrasli ljudi koji smo... Ja nisam mama sad, nego sam ono dijete od 15 godina koje sam bila kad je moj tata poginuo. Kao dvogodišnja djevojčica koja je ostala bez oca, tada starog tek 24 godine, čije ime i danas još uvijek na popisu nestalih, Sandra Rapčak, predsjednica udruge, čiji je cilj povezati djecu poginulih i nestalih hrvatskih branitelja iz svih krajeva Hrvatske i očuvati uspomenu na poginule i nestale roditelje, kao i sve poginule i nestale hrvatske branitelje. Ponovo apelira. Naglašavamo da se nadamo da će institucije Republike Hrvatske uložiti veće napore u pitanje nestalih osoba. Međutim, svjesni smo činjenice i uvijek naglašavamo također da se informacije o nestalim osobama kriju u susjednoj Republici Srbiji i također Srbi, pored kojih prolazimo svaki dan na ulicama našeg grada, na ulicama naše domovine, znaju tu istinu i mislim da bi bilo vrijeme nakon 30 godina da konačno progovore i da zatvorimo to poglavlje naših života. U 14. po redu mimohodu pod nazivom Vi ste naš ponos, mi smo vaša snaga, uz djecu poginulih i nestalih branitelja i ove godine sudionici iz svih krajeva Hrvatske. Sa 2 godine i 3 mjeseca sam ostao bez oca, poginuo u okolici Sinja i tako, rekao, polako, skrušeno, ponosno koračavamo kroz život. I najmanje što smo mogli napraviti je solidarizirati se i doći ovdje. Uvijek su to izmiješani osjećaj. S jedne strane tuga, žalost, ljutnja, s druge strane ponos. U konačnici uvijek ponos prevlada. Zbog njih su se i ove godine okupili na Vukovarskom memorijalnom groblju, moleći za njihove duše, moleći za istinu o njihovim sudbinama. Evo, molimo se stoga da i nas vodi u svemu onome što činimo, da prepoznajemo pravi put i da idemo za njim i da budemo jednako tako domoljubi i hrabri kao što su bili oni. Treba će nas domovina, treba će tu hrabrost i tu ljubav koja se pretače u naša srca, u naše živote. Molimo da to, da tako bude, da i mi budemo dostojni biti njihovi sinovi i da Gospodin za vječnost primi njihovu žrtvu. Nakon održanog prigodnog svečanog programa i molitve kod Centralnog križa na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata, gdje su zapaljene svijeće i položeni vijenci, povorka u kojoj su još uvijek mnogi koji traže svoje najmilije, čija se sudbina još ne zna, krenula je put Ovčare.
dobro. Upravo na ovom mjestu počinjen je jedan od najstrašnijih zločina nakon sloma obrane Vukovara. Na Ovčaru su dovedeni ranjenici iz Vukovarske bolnice, njih više od 250. Nakon što su ih cijeli dan mučili, tukli i maltretirali, pogubili su ih. Krešimir Arnold, Ilija Asađanin, Dražen Babić. Uz najmlađu žrtvu 16-godišnjeg Igora Kačića, među ubijenima je trudnica Ružica Markobašić, starci od 70 godina, francuski dragovoljac Jean-Michel Nicolier, novinar Siniša Glavašević i brojni drugi mladići, već izranjavani u tromjesečnom spašavanju na smrt osuđenog grada. Moja prijateljica Marina i ja smo na današnji dan zajedno sa našim roditeljima izašli iz Vukovarske bolnice. S našim obiteljima, ja sa bratom, mamom i tatom, ona sa svojom mamom, tatom i sestrom. Razdvojili smo se, mi smo otišli dalje u Sremsku Mitrovicu, a naši očevi su završili ovdje isto tu večer, u Ovčari. Taj dan je gorkog okusa za sve Vukovarce, za koji ne smije postojati riječ zaborav, kaže kći poginulog vukovarskog branitelja, čija sudbina, kao i mnogih drugih, nije poznata. Žalosno je što u Hrvatskoj nakon 30 godina nitko nije odgovarao za ovaj i za brojne druge zločine koji su počinjeni. Ja vjerujem da će jednoga dana sve stići sud Boži i s tom nadom ću i umrijeti, vjerovatno. U spomen na mučenike Ovčare, brojna izaslanstva na čelu s obiteljima ubijenih položila su vijence i upalila svijeće. Podsjetimo, presude koje su posljednjih godina donesene za Ovčaru sramotno su male. Na Haškom sudu osuđena je vukovarska trojka. Veselin Šljivančanin dobio je samo 10 godina. Nakon 2/3 odslužene kazne pušten je na slobodu. Mile Mrkšić dobio je 20 godina, a umro je u portugalskom zatvoru nakon 6 godina služenja kazne. Miroslav Radić oslobođen je svih optužbi. Za zločin počinjen na Ovčari sudilo se i u Beogradu. Zatvorske kazne od 5 do maksimalnih 20 godina zatvora dosuđene su za 8 okrivljenika. Kako u studenom, tako i u prosincu, osim obljetnica posvećenih Vukovaru i Vukovarcima, upriličeni su i brojni drugi popratni sadržaji, a održani su i programi sjećanja na stradanje drugih slavonskih mjesta, na odvažne podvige kakav je bio u obrani Komletinaca, a nisu zaboravljeni ni zrakoplovci koji su na borbenom zadatku poginuli u noći s 1. na 2. prosinca nedaleko Otoka. Donosimo podsjetnik i na ova zbivanja. Već tradicionalno i Vinkovčani su, osim što su sudjelovali u Vukovarskoj koloni sjećanja, počast Vukovaru odali i u svome gradu. I ove godine upriličena je Vinkovačka kolona sjećanja do podvožnjaka na izlazu iz Vinkovaca prema Nuštru, gdje je uz polaganje svijeća i cvijeća u organizaciji Vinkovačke navijačke skupine Ultras otkriven i novi mural posvećen žrtvama Vukovara i Hrvatske u Domovinskom ratu. Mural je izradilo dvoje mladih Vinkovčana, slikarica Josipa Mudnić uz pomoć Domagoja Solde. Mural su otkrili hrvatski branitelji Zoran Šorli i Marija Nalmašte, Željka Mitrović-Jurić. Jako mi je drago da mi se pružila ovolika prilika da se predstavim u svom gradu. Želim vas zahvaliti udruzi navijača Ultras Vinkovci. Na Vukovarsku bolnicu prve granate počele su padati još 15. kolovoza 91. a 9 dana poslije bolnica je bila meta avionskog napada. Od tada je svakodnevno na ovu ustanovu padalo prosječno 700 granata dnevno. Do 20. studenog bolnica je zbrinula 4000 ranjenika, od kojih je čak 2250 bilo podvrgnuto dugotrajnim operacijama. O spašavanju života, radu liječnika, medicinskih sestara i drugog osoblja ratne bolnice govore je bilo i na 27. znanstveno-stručnom simpoziju Ratna bolnica Vukovar 91. dr. Juraj Njavro, koji se tradicionalno održava u okviru popratnog programa obilježavanja Dana sjećanja. Svi su radili sjajno koliko god su mogli. Niko nije pitao niti za radno vrijeme, niti da li je gladan, da li je umoran, da li je žedan.
U spomen ratnog izvjestitelja i novinara Hrvatskog radija Vukovar Sinišu Glavaševića održani su i 17. po redu novinarsko-književnički susreti Grad to ste vi. Novogodišnjim susretima predstavljeno je dopunjeno 4. izdanje Sinišinih priča o Vukovaru, koje taj novinar i urednik ubijen 20. studenog 1991. na Ovčari pred samislom obrane grada poslao književniku Mladenu Kušecu. Ako govorimo o Siniši Glavaševiću, onda zapravo možemo govoriti o jednom simbolu izvještavanja, jednom simbolu otpora koji se dogodio prije 30 godina na ovim prostorima i Hrvatsko novinarsko društvo, njega i ostale kolegice i kolege nikada neće zaboraviti. Oni su bili ljudi koji su pokazali što znači profesija, kako izvještavati istinu i na kraju su svoj život dali za istinu. U Gradskom muzeju Vukovar premijerno je prikazan dokumentarni film Slike rata Zoran Filipović, scenarista i redatelja Gordana Malića. Zoran Filipović bio je prvi fotoreporter koji je ušao u Dubrovnik na početku opsade grada, a zadnji koji je izašao iz Vukovara u oči njegove okupacije. Film je istaknuto je dokument koji će kroz vrijeme koje dolazi pokušati Domovinski rat približiti generacijama koje dolaze. Želim vjerovati da je i taj moj mali, skromni doprinos, iako bez puške, da je doprinio stvaranju ove zemlje. Ono, da je jedna ciglica u tom zdanju koji se zove Hrvatska, da nosi moje ime. Evo, i na to sam jako ponosan. Gradski muzej Vukovar javnosti je predstavio pisma Zdenki, dnevnik vukovarskog branitelja Željka Buljana, napisanog u logoru u Sremskoj Mitrovici. Dnevnik je Željkova udovica Zdenka Buljan s obitelji darovala Vukovarskom gradskom muzeju s ciljem uvrštenja u stalni postav Domovinskog rata. Tek je 10.2. je on počeo pisati taj dnevnik i da vidite, koristio je materijal koji je imao, dakle papir koji je imao, ove korice, to je vjerojatno od neke kutije, kekse, nečega, pa je na taj način obličio, donio je u podstavi, iskrivao je i tamo. Predstavljeno je prvo izdanje knjige Herojski Vukovar, dijelo u čijoj izradi sudjelovalo više od 30 suradnika, detaljno opisuje pripremu i provedbu velikosrpske oružane agresije na Hrvatsku i Vukovar 91. te ogromne posljedice agresije. Prvu knjigu Herojski Vukovar predstavilo je nekoliko glavnih autora u Hrvatskom domu Vukovar. Prva obuhvatila je dakle pripremu agresije na Republiku Hrvatsku i Vukovar i prikaz dakle stradanja Vukovara, prije svega svih strašnih posljedica 1991. godine, a u ovoj drugoj bavit ćemo se vremenom okupacije Vukovara, mirne reintegracije, povratka prognanika, obnove grada i nekakvog društvenog gospodarskog razvoja, evo, sve do naših dana. Tijekom studenog, ali prosinca, osim u Vukovaru, obilježene su značajne obljetnice i u drugim slavonskim mjestima. Polaganjem vijenaca i paljanjem svijeća obilježena je 30. godišnjica stradanja i dan sjećanja na poginule u Domovinskom ratu u naseljima Lipovac, Apševci, Podgrađe. Negdje u 6:30 ujutro, tog 15. sunčan dan bio, su avioni raketirali negdje oko 6:30, otprilike sad govorim, oko 6:30 raketirali kompletno ovaj dio. Tenkovi Zilinaca su išli prema Apševcima i uglavnom su Apševci bili prvi na udaru i prvi su, kako bi rekao, i pali. Simboličnom kolonom sjećanja te polaganjem vijenaca i paljanjem svijeća na mjesnom groblju u Njemcima obilježena je i 30. obljetnica sloma obrane Njemaca i Donjeg Novog Sela. Crtu bojišnice dugu 27 km branili su brojčano i oružano višestruko nadjačani hrvatski branitelji. Ovdje je nebo gorilo. Imali smo sreću kad nas je avion nadlijetao da nas raketira, a valjda je bio neko od tih pametni, pa je taj teret nije bacio u Njemce, nego je istresao tamo između Njemaca i Đeletovaca, upolje. Moram mi sad pjeva borbene, što ja njima volim reći. Mi nismo imali šanse da ostanemo ovdje, da obranimo ova sela. U Otoku je održan komemorativni skup kojem je obilježena 30. obljetnica pogibije pilota Marka Živkovića i Mirka Vukušića te padobranaca Ante Plazibata i Rade Grive, pripadnika prvog samostalnog zrakoplovnog voda Osijek. Život su izgubili tijekom ispunjavanja borbene zadaće u noći između 1. i 2. prosinca ratne 91. nedaleko Otoka, kada je njihov zrakoplov pogodila neprijateljska raketa. Do tada poljoprivrednim zrakoplovima uspješno su izvršili brojne borbene, ali i humanitarne zadatke s obzirom da su dostavljali pomoć opkoljenim dijelovima Slavonije. Poginulim zrakoplovcima u čast brojna izaslanstva položila su vijence podno središnjeg spomenobilježja u Otoku. Uvijek će mi biti jednako žao i uvijek ću
Ne znam, misli da je moglo biti drugačije, ali život ide dalje. Nadamo se boljoj budućnosti, nadamo se da nisu poginuli uzalud i da je sve nečemu vrijedilo. Polaganjem vijenaca na mjestima stradanja te kod središnjeg mjesnog spomenika uz komemorativni program obilježena je godišnjica pogibije branitelja koji su u jesen ratne 91. branili i obranili Komletince u Domovinskom ratu. Bio to značajan strateški podvig ne samo za Komletince nego za cjelokupnu bojišnicu jer je time zaustavljen i dalji prodor neprijatelja na ovom području. Crtu bojišnice branili su pripadnici 105. 109. 3. i 5. gardijske brigade, 11. domobranske pukovnije te pripadnici MUP-a i HOS-a. Ovdje, na ovome mjestu, ovome selu, je branjena Slavonija i Hrvatska. Ovdje neprijatelju nije dozvoljeno da napreduje dalje prema Vinkovcima i Hrvatskoj, jer mi smo ga usporili, presjekli mu, vratili ga natrag i znači od 4.12.1991. godine nikada više nije pokušao napad na Komletince i bilo gdje. Studen je osim obljetnica donio i veliku vijest za obitelji nestalih osoba. Nakon prvotnih 5 pa 10 iz Ministarstva hrvatskih branitelja 30. studenog objavili su da je u masovnoj grobnici na području između sela Pačetin i Bobota, na lokaciji na kojoj se nalazi ilegalno odlagalište otpada, pronađeno najmanje 11 posmrtnih ostataka osoba za koje je preliminarno utvrđeno da potječu iz Domovinskog rata. Pretraga terena nastavlja se i dalje. Podsjetimo, ministar Medved i obitelji nestalih lokaciju su posjetili nakon što je stigla vijest da je ondje prema tadašnjim saznanjima pronađeno najmanje 10 posmrtnih ostataka. Masovna grobnica pronađena je 200 metara nedaleko od ceste Bobota-Pačetin u neposrednoj blizini tamošnje divlje deponije. Ondje su se okupili i članovi obitelji osoba koje su do danas na popisu nestalih, jer za njih ovo otkriće prije svega znači novu nadu. Koliko god je mučno doći na ovo mjesto, na ovakvo mjesto i vidjeti sve ovo na koji način su ti ljudi jednostavno neljudski zatrpani ovdje na ovom smetlištu, toliko je ovo dan koji nama pruža nadu da će sve obitelji na kraju doći do istine o svojim najmilijima. Među članovima obitelji koji traže svoje najmilije koji su došli na lokaciju nove masovne grobnice bila je i Marija Šestan koja već 30 godina traga za nestalim sinom Tomislavom, vukovarskim braniteljem. Nadam se kad je ovako krenilo sa otkapanjem masovnih grobnica da ću imati ja tu, nazovi sreću, da pronađem gdje su posmrtni ostaci moga sina. Tomu se nada i Kata Lozančić, inače sestra vukovarskog heroja Marka Babića, koja također punih 30 godina traga za svojim roditeljima. Nada se da je ovaj put stigao kraj potrazi. Po mojim informacijama i svim pričama koje okolo kruže, odvedeni su u selo Trpinje sa grupom ljudi i čula sam puno puta da su skončali baš ovdje u Boboti, baš na tom smetlištu. Informacije o mogućoj grobnici kod Bobote dobivene su još prije 2-3 godine, poslije čega se krenulo sa sustavnim analiziranjem kako bi se odredila mikrolokacija grobnice. Službe su na terenu proteklih 28 dana pregledali 1/3 terena. Nakon provedbe ove ekshumacije ostaje nam još nekakvih 2/3 iznimno zahtjevnog terena koje ćemo pregledat. Što znači da broj od 10 pronađenih posmrtnih ostataka možda nije konačan, što je istaknuo i resorni ministar Tomo Medved, koji je također stigao na lokaciju masovne grobnice, inače 151. koja je dosad pronađena na području Republike Hrvatske. Na popisu nestalih danas su ukupno 1853 osobe, od toga ih je s područja Vukovarsko-srijemske županije 520, od čega 386 iz Vukovara. Od 2016. godine, od kad je Andrej Plenković predsjednik vlade, od kad sam ja ministar hrvatskih branitelja, da smo proveli 261 probno iskapanje. Ovdje na području Vukovarsko-srijemske županije da smo proveli 99 posmrtnih probnih iskapanja, da smo do sada od 2016. godine ovdje u Vukovarsko-srijemskoj županiji ekshumirali 18 posmrtnih ostataka, identificirali njih 16. I ovom prilikom pozvao je Srbiju na suradnju i otvaranje njihovih državnih arhiva.
koristim i ovu prigodu pozvati Srbiju da otvore svoje arhive, da nam dostave protokole i zapisnike koje smo ih tražili. Ovo ovdje danas je opet učinjeno bez njihove suradnje, bez njihove pomoći. Ministar je komentirao i nedavni susret francuskog predsjednika Emmanuela Macrona sa Lilianom Fournier, majkom francuskog dragovoljca Jean-Michel Nicoliera, ubijenog na Ovčari. Dakako da vjerujem da će i francuski predsjednik svojim autoritetom u odnosu prema Srbiji dati svoj doprinos da konačno otvore arhive i daju nam te informacije u skladu sa našim traženjima. A naša traženja su konkretna. Iz MUP-a Republike Hrvatske ističu da nalazište kod Bobote nije samo mjesto masovne grobnice, nego i mjesto ratnog zločina koji ne zastarijeva. Ja se nadam da ćemo uspjeti razriješiti dobar dio toga. Imamo problem što je već protekao 30 godina. Dobar dio svjedoka nam je umro, no upravo radi toga smo intenzivirali kriminalistička istraživanja dok god imamo živih svjedoka. A obiteljima, osim pravde, preostaje pričekati i konačne nalaze. Posmrtni ostaci nađeni kod Bobote prebačeni su na Zavod za sudsku medicinu i kriminalistiku u Zagrebu, gdje će se kroz određeno vrijeme izvršiti daljnja obrada i identifikacija. Ako se ovi svi skloni, ja mogu lagano... Domovnicu ćemo kao i uvijek kraju privesti rubrikom Samo pozitivno. U Berku je 17. studenog upriličena premijera dugometražnog dokumentarnog filma Jakova Sedlara Plavi kaputić 30 godina poslije. Priča to da kako Željki Jurić Vukovarkić je uplakano dječje lice postalo simbolom vukovarske tragedije, a 30 godina poslije Željka je simbol optimizma. U rubrici Samo pozitivno donosimo priču o premijeri Plavog kaputića, jer kako istaknuo redatelj, ovo je film s happy endom. Najprepoznatljivija vukovarska djevojčica, tako i 30 godina poslije, percipiraju Željko Mitrović Jurić, čiji su tuga i suze 91. zahvaljujući snimci BBC-evog novinara obišli svijet i pokazali i dokazali razmjere vukovarske tragedije. Plavi kaputić 30 godina poslije naziv je dokumentarnog filma koji je premijerno prikazan u Berku. U filmu sudjeluju moji prijatelji branitelji, profesor Eljuga, i mislim da sam se ovim filmom uspjela napraviti da odam pijetet hrvatskom branitelju. Film sadrži Željkine stihove iz njezine zbirke Moja rijeka suza, posvećene upravo hrvatskim braniteljima. Redatelj filma Jakov Sedlar pojasnio je glavnu poruku filma. Željka predstavlja hrvatski narod koji je unatoč teškim patnjama preživio, obranio se i sačuvao želju za životom na svome. Željka je mogla potonuti u neko beznađe, ali nije. I to je sreća, a nije samo ona takva. Željka je najbolji primjer kako se može okrenuti život od jedne tragedije, od velikih problema. Ona je danas jedna sretna osoba sa svojom obitelji, sa svojom kćerkom, sa svojim suprugom, sa idejom da napravi jednu veliku stvar, a to je muzej. Prema tome, ja mislim da je happy end jako važan. Vratila sam se u Vukovar uzdignute glave, bez mržnje, sa velikim ponosom, i sebe ne vidim nigdje nego samo u Vukovaru, jer Vukovar je grad ponosa, grad otpora, i Vukovar je Hrvatska. Film Plavi kaputić 30 godina poslije došli su pogledati mnogi, od sumještana branitelja do predstavnika vlade, sabora, općine i županije. Na izrazu očima koji se tada vidio u koloni ljudi koji su izlazili iz Vukovara, govorio je bolje od jedne druge priče, govorio je bolje od bilo kojeg filma. Dakle, samo taj pogled, sama ta scena je učinila jako puno. Drago mi je da se nakon 30 godina nije zaboravilo na Plavi kaputić, drago mi je da se oko toga i dalje priča, drago mi je da se te stvari ne zaboravljaju. Jedan je to od razloga zašto je redatelj filma odlučio još jednom ekranizirati priču o Željki, prvi iz ljubavi. Djevojčicu u Plavom kaputiću prvi je puta susreo 97. godine u zagrebačkom prognaničkom naselju Špansko. Tada je naime sniman film Anđeli rata. I taj smo film napravili i on igrao po cijelom svijetu. U filmu je sudjelovao i Martin Sheen i još neki ljudi. Snimali smo ga u Izraelu, u Hrvatskoj. Tada sam snimio i kadrove neke koji su meni bili najpotresniji u životu koje sam napravio. To je povratak Željke prvi put nakon izbacivanja iz njezine kuće u Borovu naselju. Drugi razlog snimanja filma Plavi kaputić da se ne zaboravi, a treći je vezan upravo uz Željkinu inicijativu o muzeju spomenu dječjeg stradanja u Domovinskom ratu.
ratu. Pokušaj pomoći u realizaciji Željkine ideje da ostvari ideju muzeja stradanja djece u Domovinskom ratu u Berku, ovdje 300 metara odavde gdje mi sad razgovaramo. Željka je na ideju muzeja došla jer želi stvoriti mjesto gdje će biti čuvan spomen na sve dječje žrtve Domovinskog rata i njima, kaže, treba odati počast. Ja bih tu stavila stradanja sve djece u Domovinskom ratu, cijele Hrvatske. Jedan dio bi posvetila braniteljima koji su bili sa mnom u Domovinskom ratu i jedan dio bi bio gdje bi bila soba utisaka, to bi ljudi tu ostavljali svoje priče i svoja mišljenja kako su doživjeli u biti Domovinski rat, djevojčicu Plavom Kaputiću, svu djecu, i mislim da sa tom pričom možemo puno toga napraviti. Prvi eksponat u budućem muzeju, kaže Željka, bit će dakako Plavi Kaputić. I bilo je ovo sve u domovnici. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.